iza nas, najavili aktivnosti ovoga tjedna. Najvažnije teme bile su ove koje se odnose na gospodarski i socijalni aspekt naših aktivnosti i života. Komentirali smo, naravno, stopu inflacije za siječanj, utjecaj zamjene hrvatske kune eurom, to su najvažnije teme od interesa naših građana. S te strane, također smo razgovarali i o aktivnostima koje će ekonomski tim vlade poduzimati u sljedećim tjednima kako bismo razmotrili daljne aktivnosti potpore građanima i gospodarstvu, a u kontekstu energetske prehrambene krize i inflatornih pritisaka. To je jedna skupina koju će voditi ministar Butković, sudjelovat će svi ministri iz gospodarskih resora, kao što smo radili i do sada. O posjetu koji smo imali u Mostaru, Hrvatski narodni sabor, održan u subotu, snažna potpora i vlade i naravno Hrvatske demokratske zajednice kao najjače političke stranke, ravnopravnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini. Veselimo se dolasku idućeg tjedna u Zagreb, Borjane Krišto, nove predsjedateljice vijeća ministara, u prvi službeni posjet u inozemstvo, to će biti Zagreb, prigoda za novu fazu odnosa između Hrvatske i Bosne i Hercegovine i mi ćemo tu pomoći kao što smo to činili do sada u svim aspektima, osobito kada je riječ o europskom putu zemlje. Hrvatska je snažno lobirala za stjecanje statusa kandidata. Također razgovarali smo i o stranačkim aktivnostima, niz važnih okretnica prošlog tjedna, najavili niz koji će se događati u veljači i u ožujku ove godine, što je uobičajeno kako ih nije bilo skoro dvije godine zbog korone. Obići ćemo čitav niz naših županijskih središta u razdoblju koje je prema nama. Ministri su izvijestili i o ovome slučaju u Zambiji. Vidjeli ste danas izjave ministra Grlića Radmana na tu temu. Ministar Miletić je također govorio koji je uključen u to. Dakle, skrb o hrvatskim državljanima, briga, konzularna i diplomatska zaštita. Pozdravili smo naravno činjenicu da će se osmero naših državljana vratiti u Hrvatsku kada je riječ o djeci. Naši službenici, dakle, nisu mogli doći u kontakt sa četvero djece. Oni su na tajnoj lokaciji pod zaštitom zambijskih vlasti, međutim, nastavit ćemo sve aktivnosti i kontakte koje su vezane za njihovu budućnost. Razgovarali smo naravno i o ovom strašnom potresu u Turskoj. Kao što znate, ja sam još jutros izrazio žaljenje na vlade, uputio sam jedno pismo sučuti turskom predsjedniku Erdoganu. Vlada održava telefonsku sjednicu. Nakon što su telefonski razgovarali ministri Grlić Radman i ministar vanjskih poslova Čavušoglu, potrebe koje Turska u ovom trenutku treba su timovi za pronalaženje i spašavanje. I s te strane, evo danas popodne u večernjim satima, prema Turskoj kreće jedan mješoviti interventni tim, dakle državni interventni postrojbi u kojem su i pripadnici civilne zaštite, vatrogasaca, HGSS-a, sve skupa 40 ljudi koji će otići u Tursku kako bi pomogli vlastima Turske i njihovim službama u pronalasku unesrećenih. Ovo je zaista strašan dan i za Tursku. Vidjeli ste ogroman broj žrtava i u Siriji, za sada više od 2000 ljudi prema dostupnim podacima. Izrazito nam je žao da je do toga došlo. Evo, ukratko, najavili smo i sjednicu, naravno, sutra koalicije, vladu, Europsko vijeće u četvrtak i petak, teme Ukrajina i gospodarske i migracijske teme. Prema tome, veliki broj aktivnosti i na stranačkom, i na domaćem, i na međunarodnom planu.